zamjenicu. Ministar Banožić je kriv, ako se vidio povredu za odlučivanje sukoba interesa, dobio je kaznu i nije se trebalo udjeliti ovakvu snagu. Što vi kažete? Mislim da je to beznačajna, dakle, stvar u hrvatskom političkom životu i općenito. Kvadrat više, kvadrat manje, kazna je simbolična, nema daljih nikakvih posljedica, da li će ono navratiti ili ne. Ne znam, po meni je puno ozbiljnije ono što govori predsjednik države o gospodinu Banožiću. Dakle, ti nazivi kojim ga on naziva, dakle, te optužbe su vrlo, vrlo ozbiljne i DORH bi doista trebalo na tome raditi, i ja, državno povjerenstvo, možda je čak neki onako amortizer prema DORH-u, da DORH ne mora raditi ono o čemu govori Milanović.